Dobro večer, možda da probamo početi. Evo, akademska četvrt je nekako uobičajena za ove radionice, ali možda, budući da imamo dosta zanimljivih tema, je vrijeme da probamo krenuti pa da do 20 sati onda možemo i završiti kako je predviđeno. Ja bih predstavio i evo, zahvalio vam što ste došli na zadnju ovogodišnju radionicu u Bridovom ciklusu, koja će se ovim put posvetiti socijalnom poduzetništvu i općenito demokratskim oblicima ekonomskog organiziranja. S nama su danas, evo vidite ovdje gosti, Vera Đokaj iz Centra za ekodruštveni razvoj i ekodruštveno poduzetništvo i inovacije. Šta je? Evo ih zabravim, iz Cedre. Teodor Petričević koji je također iz Cedre, ali u ovom prilikom će pričati i o nekakvim specifičnim implementacijama socijalnog poduzetništva u Aktu Čakovcu i više o primjerima socijalnog poduzetništva koji postoji u Hrvatskoj. Imamo primjer ovdje isto gospođu Anitu Jelić-Kiš iz jednog stvarno jako lijepog primjera socijalnog poduzetništva koje je praktički od nule krenulo djelovati u Križevcima, evo o čemu se točno radi ćete isto uskoro čuti. S nama je trebala biti i gospođa Božica Peruško koja bi pokrila dijelom i ovaj drugi dio o demokratskim oblicima ekonomskog djelovanja kao što su primjerice zadruge. To se trebalo onda nadovezati na Bridovu radionicu o zadrugama koja je bila, čini mi se, prije nekoliko mjeseci ovdje. Nažalost, ona je javila ujutro da zbog izvanrednih okolnosti nije mogla doći, da je spriječena, ali srećom imamo ovdje, baš sam primijetio gospođu Ildu Stanojević iz Hrvatskog savjeza zadruga, pa ću onda nju zamoliti da možda nešto više kaže baš o specifičnosti zadruga u odnosu na ovu priču koju ćemo večeras ispričati. Evo, možda da ne dužim, da pređemo na naše goste. Evo, prvo Vera Đokaj možda da kaže o tome što je to uopće socijalno poduzetništvo, kako je došlo do tog termina i kakva je situacija s njim u Hrvatskoj. Hvala. Dobro večer svima, zahvaljujem se organizatoru na pozivu. Moj zadatak da vam ukratko ispričam zapravo ovaj teoretski dio oko društvenog poduzetništva, pokušat ću ga učiniti zanimljivim, na kraju pokazati jedan filmić pa da steknete bolji dojam.